Projekt Nove Rijeke izaziva sve veće zanimanje kako medija, javnosti, tako i igrača. Otkako je šef Volpi preuzeo NK Rijeku, ljestvica je podignuta visoko. Ambicije su velike. Roster uprave, baš kao i momčadi, pod hitno se morao mijenjati i to se i dogodilo. Osim trenera Skorije, doveden je iskusan, prije svega bogat igračkom karijerom, sportski direktor Srećko Juričić. Upravo onakav djelatnik za kakvim je Rijeka tragala svih ovih godina. Promijenilo se puno toga. Pa puno se toga promijenilo dolaskom novog vlasnika na čelo nogometnog kluba Rijeka. Sad smo mi financijski stabilni klub i normalno da smo zanimljivi svim igračima i trenerima. Zanimljivi su svakako Bošnjak, Drpić, čak i Jurica Vranješ, koji se također ovih dana pridružio Riječkoj ljepotici. No novi projekt, novo lice Rijeke, svidjelo se i Matine Retljaku. Tako je gospodin Juričić napravio nogometni potez sezone, uzevši ovog iskusnog stopera velikom Hajduku. Samim tim što smo financijski stabilni, dolazi mi mogućnost da angažiramo dobre igrače. Evo zato je do toga došlo, gdje smo imali prilike da dobijemo jednog igrača kao što je Neretljak. Fuzija mladih i starih, odnosno iskusnih igrača, uvijek se pokazala dobrom kombinacijom, a upravo na tome rade u Rijeci. Pokušat ćemo napraviti jedan tim u kojem će okosnica biti iskusni igrači, ali ne želimo da nam baš svi budu ti godišta. Želimo oko ta 3-4 igrača stvoriti jednu ekipu u kojoj će biti mlađih igrača, naših koji su potekli u našem pogonu, i igrača u najboljim godinama od 25 do 30. godine. U situaciji Rijeke godine nisu važne. Ono što je važno su ambicije, a njih svakako ne nedostaje. Traži se pobjednička momčad. Puno igrača trebamo nabaviti. Evo, ja sam svakodnevno 24 sata u poslu i ja vjerujem da ćemo uspjeti do kraja. Do kraja će sigurno uspjeti u zacrtanim ciljevima, naravno ako se dovedu zvučna imena koja se u posljednje vrijeme vežu za kluba. To su Josip Tadić, Igor Budan, Dario Knežević, pa čak i Leon Benko. No ipak Juričić otkriva. Budan nije realna opcija, on jako dobro kotira u Italiji, u prvoj ligi, vjerojatno će on ostati u Italiji ili negdje u inozemstvu. Benko je realna opcija, s tim da imamo problema sa papirima. Knežević se još nije odlučio gdje će nastaviti karijeru, da li će to biti u Italiji ili kod nas. Bio Knežević u Italiji ili u Rijeci, ciljevi u klubu su jasni. Pa prvo evo što sad radimo, da do početka priprema bi nastao da se sklopi ta ekipa koja će igrati bolje u drugoj sezoni. To je osnovni plan. Da nabavimo i napravimo ekipu koja će biti kompetitivna i koja će se boriti za vrh tablice. Bliži se poseban tjedan za riječki nogomet, jubilarna 60. Kvarnerska rivijera. Iako nije dugo na poziciji sportskog direktora, Juričić je vrlo optimističan. Pa evo, jako sam ponosan što tako dugo traje ta Kvarnerska rivijera. I ove godine imamo puno klubova iz inozemstva i naših. Kao i uvijek dolaze Hajduk i Dinamo koji su nam gosti. Dolaze timovi iz Italije, dolaze timovi iz Austrije i Slovenije. I biće kao uvijek dobar turnir. Srećko Juričić, po svemu viđenom, čovjek je koji će unijeti velike promjene u riječki klub. Krenuo je dobrim putem, a vjernim navijačima Rijeke poručuje. Vjerujem da će ekipa biti puno bolja nego što je bila prošle sezone, da će igrati možda i puno bolji nogomet nego što se igrao prošle sezone. A sa tim svim bi došli dobri rezultati.